Dobar dan svima. Ja se nadam da me čujete i vidite i da vidite moju prezentaciju. Evo, drago mi je da me čujete i vidite. Ja vas pozdravljam. Ja sam Bojana Lanča, učiteljica razredne nastave u osnovnoj školi San Nicolo u Rijeci. To je talijanska škola koja ima i hrvatske razredne odjele i ja radim upravo u prvom B razredu hrvatskih odjeljenja. Zahvaljujem školskoj knjizi koja mi je pružila ovu mogućnost danas biti na edukacijskom maratonu, odnosno mentorskom danu. I ono što je najljepše, pričam o onome što jako volim, a to su slikovnice. I drago mi je da sam evo, dobila tu mogućnost da otvorim vrata moje učionice i javljam se upravo iz školske knjižnice. I otvaram vrata moje učionice kako bih podijelila s vama kako koristim slikovnicu u nastavi, odnosno koje sve vrijednosti slikovnice otkrivam i zašto smatram da se upravo da je upravo slikovnica odličan alat za poučavanje kojim postižem da učenici usmjere svu pažnju prema njoj i crpe one vrijednosti koje slikovnica pruža. Evo, samo ću pokrenuti moju prezentaciju. Anka Pažin Bukvić, profesorica sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, često razgovara, odnosno piše o slikovnicama. Ja ju volim njezine prijevode njezinih slikovnica čitati i koristiti u nastavi. Ona je rekla da su slikovnice u ranoj dobi vrata i prozori kroz koje djeca ulaze u kuću jezika i to s opipljivim oduševljenjem i nepodijeljenom pažnjom. A ja bih dodala da je upravo slikovnica jedna nevidljiva staza koja ulazi u dječju podsvijest čarolijom ilustracije i teksta. Svi mi znamo koliko je važno djeci čitati i koliko je važno djecu, da djeca zavole čitati. I znam da su u mnogim razredima slikovnice česti gosti. Međutim, mislim da se često događa da tražimo one prave slikovnice koje bi bile baš pogodne za nastavu i zbog toga je ovaj današnja moja tema da možda damo nekakve smjernice kako ja koristim i na koje načine mi kvalitetna slikovnica pomaže u radu s mojim učenicima. Pa, nekada kada sam započimala raditi, uvijek mi je bilo pitanje kako ću ja znati prepoznati koja je to zaista kvalitetna slikovnica. Zaista postoji more slikovnica na tržištu, neke vrijednije, neke manje vrijednije i kako ću ja kao učitelj znati, biti sigurna da je slikovnica koju ja nudim učenicima upravo ona kvalitetna slikovnica. Svakako, sama riječ kaže slikovnici je prednost slika. Postoje slikovnice koje slikovnice koje imaju sliku, ali nemaju teksta. Pa upravo je to razlog da je slika ispred teksta, no osim slike, važan je i tekst. A ono što je najvažnije u kvalitetnoj slikovnici, to je međudjelovanje slike i teksta. Ono kada uspijemo postići da slikovnica dijelom govori kroz sliku, a dijelom govori kroz tekst i kada se dogodi to njihovo međudjelovanje, kada ne možemo sve iscrpiti iz onoga što je napisano, nego ćemo proučavati ilustracije i one će nam dati potpunu sliku, onda ta slikovnica je ona slikovnica koju ja i kao i stručna, odnosno znanstveno utemeljeno je ona koja je kvalitetna slikovnica. Svakako da je slikovnica i medij koji nam govori kroz nekoliko kanala kako dolazi do naših učenika, odnosno do čitatelja. A znamo da je u današnje vrijeme jako teško doći, odnosno suprotstaviti se ili biti rame uz rame sa digitalnim uređajima koji plijene pažnju naših učenika. Međutim, slikovnica se nađe upravo u tom nekom prostoru kada možemo reći da može biti zaista kao jedan digitalni alat koji će slikom i tekstom i tim međudjelovanjem privući svu pažnju naših učenika. Razne su podjele na slikovnice. Ja ne bih danas puno teoretizirala o slikovnicama, međutim, svakako je važno i reći ono što slikovnica nudi, odnosno meni kao učitelju, što je važno da slikovnica pruža. Svakako slikovnice šire spoznajni svijet i slikovnica se zaista uči o mnogim, kako svijet uopće funkcionira. Osim toga, ono što je meni jako važno da izazivaju emocije. Bilo strah, bilo ljutnju, bilo pozitivne, bilo negativne emocije. I problemske slikovnice uvijek su tu da pomažu djeci pronaći
rješenja za vlastite probleme. Ili možda se samo staviti u perspektivu nekoga drugoga tko ima drukčiji problem, pa ćemo mi znati drugi puta se nositi i sa, odnosno znati se ponašati, odnosno rješavati određene probleme ako se susretnemo s nekim emocijama koje do sada mi nismo osjetili. U svakom slučaju bogate rječnik i utječu na sve jezične djelatnosti. I ono što je meni važno današnjim, ne bih rekla predavanjem, nego otvaranjem vrata, odnosno mojim podjelom iskustva, ja slikovnicu koristim u svim nastavnim predmetima koliko god je moguće. Iako učeće na sve jezične djelatnosti, to nam je temeljna zadaća našeg predmeta hrvatski jezik i kurikuluma kojeg ostvarujemo. Znači i slušanje, i govorenje, i čitanje, i pisanje, razvijamo čitalačke kompetencije djeteta, odnosno naših učenika, i one nam tu daju veliku vrijednost. Svakako nude i estetski doživljaj. Kvalitetna slikovnica mora imati kvalitetnu ilustraciju i ona je vrlo često i prvi djetetov dodir slikovnom umjetnošću. Kako sam rekla, spoznajni, čitalačke kompetencije, estetski doživljaj, već možete prividjeti tri predmeta koja nam se sigurno isprepliču ako smo izabrali kvalitetnu slikovnicu, a onda osim tri predmeta možemo dodati i još naših dodatnih tri predmeta. Nude nam brojne teme za razgovor, pa mogu reći da su međupredmetne teme vrlo lako isprepliču kroz slikovnicu jer međupredmetna očekivanja se lako ostvaruju putem slikovnica. Jer prirodnim putem, identificirajući se slikovama koje naši učenici susreću, otvaraju se i nude brojne teme koje su važne za emocionalno sazrijevanje, ali naravno opet i spoznavanje svijeta. Znamo da problemi ne žive pod tepihom i onda nudimo djeci one literaturu, odnosno one slikovnice, točno prema našim učenicima. Biramo slikovnice koje znamo da će pomoći, voditi naše učenike, da će im biti interesantne. Zato nema recepta. Moj recept i vaš recept možda nisu isti, ali srećom postoje tolika bogatstva slikovnica da svatko od nas može pronaći upravo onu koja će pomoći našim učenicima da rješavaju one probleme koje njih možda muče. A na kraju želimo da da nam potiču stvaralaštvo, odnosno uvijek se nađu učenici, čak i cijeli razredi koji žele napisati i ilustrirati priču. A to je jedan proces koji potiče, ohrabruje djecu i da pruža im mogućnost da izraze svoju maštovitost, talente i svoje umjetničke potencijale. I ja moram priznati da sam godinama sudjelovala na natječaju Moja prva knjiga koja je bio organiziran od udruge Kalibra. Danas je to tim koji radi u knjižnici, odnosno knjižari Knjiguljica u Karlovcu. I jako sam puno naučila uz taj natječaj i njihove konzultacije o stvaralaštvu učenika. I žao mi što taj natječaj više nije nam, možda se ponovno dogodi, onda sam ga pokrenu, sada trenutno nema ga. Ja sam sudjelovala godinama sa djecom i evo tri slikovnice su ugledale svjetlo dana upravo pod mojim mentorstvom, tako da mogu reći da sam dosta s djecom provela sate i sate dok su oni stvarali, a ja sam ih mentorirala. A ono što je najljepše u tome, djeca uvijek pričaju priču o sebi. Ovdje zgode i nezgode jednoga kuhara, tada je dijete bilo, učenik moj bio treći razred, činjen kuharstvom i svijetom kuhinje, danas upisao srednju školu za kuhara i još uvijek sanja da će biti poznati kuhar. Šumska plesna ekipa tada je bila prevašica, ona je bila, voljela je plesati i bavila se i mažoretkinja je bila i bavila se plesom, obožavala životinje i naravno da je to utkala u svoju priču i u svoje ilustracije. Ili Planeti u svađi, djevojčica tada treći razred koja je mjesec dana u torbi nosila knjigu o svemiru jer je ona proučavala ono što nije znala o svemiru, htjela je unijeti u svoju priču i koliko je ona u biti napredovala samim time što je željela stvoriti svoju slikovnicu. Istraživala, čitala, nudila, pisala, a onda na kraju i ilustrirala. Zato mogu reći da je taj najviši stupanj koji želimo postići, a naravno bez da smo djecu okružili slikovnicama, bez da smo crpili one vrijednosti slikovnica, to naravno nije ni moguće. Slika govori uvijek više od riječi. Naš mozak često i funkcionira putem slika. Zato je slikovnica odličan alat za nastavu i možemo zaista puno toga iz nje iscrpiti. No, kako izabrati kvalitetne slikovnice? Koje su te koje ćemo baš ponuditi djeci? Jer znamo da je mnoštvo toga što mi možemo, trebamo, želimo ostvariti u našim učionicama, pa kako onda odabrati onu najbolju?
različiti su načini kako slikovnice biramo, zbog čega ih biramo. Svakako trebamo truditi se da to budu umjetnička djela, bilo da su to na literarnom ili likovnom, ili da su to djela koja su, koja, znači, tom sinergijom teksta i ilustracije stvaraju jedan bogat osjetilni sustav koje dijete samo kasnije ispunjava značenjima. To je jako važno. Ono što je također meni se pokazalo, bila sam uključena u jedan projekt koji je trajao 2 godine u sklopu Učiteljskog fakulteta u Rijeci. Projekt se zvao Slikovnica u dječjem vrtiću i razrednoj nastavi, odnosno u dječjem vrtiću i osnovnoj školi. Dvije kolegice, odnosno kolegice Dijana Jurčić-Bakarčić i ja, sudjelovale smo u tom projektu kao učiteljice i onda smo imale neku potrebu da bi bilo divno kada bismo mogle negdje objaviti one slikovnice koje smo mi iskoristile u nastavi, pokazale su nam se zaista vrijedne za integrirano poučavanje, za, znači, na jedan cjelovito poučavanje gdje nas je slikovnica vodila ka svemu onome što smo htjeli djeci pružiti kroz integrirano ili tematsko poučavanje. Pa smo onda osmislile i objavile stranicu koja se, mrežnu stranicu koja se zove Slikovnica u razrednoj nastavi. Ovdje imate i QR kod, ako želite možete ga skenirati, ali ako upišete u Google upravo ovaj naziv Slikovnica u razrednoj nastavi u pretraživač, ponudit će vam se upravo ta stranica. To su naši primjeri, primjeri iz naše učionice koje smo i mi iskoristile. Imaju nekoliko podstranica, zašto su uopće slikovnice važne u nastavi. Onda smo nazvali jednu podstranicu Svijet oko mene. To su nam bile slikovnice koje smo onako crpile da bi djeca bolje razumjela svijet koji ih okružuje. Ili slikovnice koje pomažu, znači one koje smo koristile više usmjereno da rješaju, da djeca rješavaju neke probleme, nekakve, potaknemo neke teme koje kojima želimo tražiti rješenje i tako dalje. Imamo i zavičajne zvučne slikovnice i stvaralački kutak gdje smo objavili slikovnice koje su nastale ili tijekom našeg poučavanja ili tijekom jednog projekta kojeg smo provodili. Uz preporuke slikovnica mi preporučujemo nekakve aktivnosti i materijale koje se povezuju s konkretnim slikovnicama i omogućuju nam upravo to integrirano poučavanje. Ne želim, nije to sada ovdje nekakva velika reklama, ne mislim da je to važnost ovoga, ove mrežne stranice, ali jednostavno htjeli smo da se slikovnica nudi u svim 4 razredima. Da ne bude samo prvi ciklus slikovnica često u razredu i to kroz hrvatski jezik, nego smo htjeli ponuditi upravo one slikovnice koje su divno mogu obraditi, odnosno mogu se crpiti raznorazni sadržaj i ostvarivati raznorazni ishodi upravo kroz sva 4 razreda. I ono što sam također kod Ante Bukvić Pažin me dopala ova rečenica i kao da sam sebe, kao da sam sebe citirala, da slikovnica kao prva djetetova knjiga primarno je zamišljena za mlađi uzrast, znači za tu mlađu djecu. Međutim, ona zaista postaje jedan alat za poticanje čitanja i razmišljanja, a onda ono što je najvrijednije kod nje, ona postaje široki most između školskih predmeta koji integrira mnoga znanja iz raznih područja. I to je nekako moja početna točka zašto je važno imati slikovnicu u nastavi. Kada bih ja birala kako bi škola izgledala, svakako bi slikovnica imala jako veliko značenje, pogotovo u tom prvom i drugom ciklusu. Biram slikovnicu, ostvarujem ishod. Srećom, naš kurikulumski pristup nastavi omogućava nam da ishode ostvarimo, odnosno da biramo sadržaj kojima ćemo ostvarivati ishode. Ja krećem nekako u tematsko planiranje upravo, znači, nakon što sam si osmislila teme koje želim kroz godinu sa djecom integrirano poučavati, onda krenem u potragu za slikovnicama. Ako slučajno ne znam koju još slikovnicu odabrati, ja krećem upravo tom mišljom. I slikovnice se nekako lijepe upravo za mene i baš mislim, baš su došle u pravom trenutku da nadogradimo ono što želimo ostvariti. Bilo da je to način na koji je obrađena neka tema, ilustracije koje me oduševe, ili ideja, ili sve nešto što postaje poticaj ili alat za poučavanje. Kao što sam već naglasila, nju možemo koristiti u svim predmetima, njezino bogatstvo leži upravo u mogućnostima da ona integrira i povezuje predmete. Da nam ona bude ili nekakva ishodišna početna točka ili da nam se jednostavno nadograđuje na ono što želimo poučavati. Nekada je to ona samo jedan sat s nama, rijetko, ali može biti. Tada smo ju samo iskoristili kao literarni predložak ili likovno-literarni predložak. Nekada bude s nama cijeli dan, nekada bude cijeli tjedan, a nekad se vraćamo njoj cijeli mjesec.
Integrirano poučavanje, o tome ne trebam pričati. Znam da učitelji razredne nastave to rade onako već prirodno i to jednostavno tako razmišljamo. Cjelovito učenje je nama jako važno i želimo omogućiti našoj djeci da izađemo iz tih predmetnog sustava i da nam se jednostavno ishodi isprepleću i da ih koristimo. U čemu mi je tu slikovnica jako važna? Ona je odličan motivacijski pokretač određene teme. Znači, za onaj uvod, za iskru znanja, želje, da nešto novo nečemu naučimo. Svakako mi je često izvor informacija, odnosno mojim učenicima, ili spoznaja koje trebaju savladati ili usvojiti ili rabiti na višim razinama. Ona može biti samo podloga za temu koju ćemo istraživati, jer mnogo puta mi se dogodi da prava istraživačka pitanja kreću upravo nakon što smo čitali ili tijekom što smo čitali slikovnicu, a ja kao učitelj samo trebam čuti ta pitanja i onda ih usmjeravati kroz ishode upravo tamo gdje želim da moja djeca daju onaj svoj doprinos. Nudi estetski doživljaj svijeta, što nije nimalo, što je jako važan dio toga što nam slikovnica nudi. Nudi nam i oblik zabave, a time se onda postiže želja za ponovnim čitanjem, a to nam je opet cilj. A na kraju potičemo maštvu, improvizaciju, stvaralaštvo i različite načine izražavanja, odnosno stvaramo okruženje za kreativnost, istraživanje i ono što mi uvijek želimo i potaknuti kod naših učenika. Svakako da čitanje slikovnice započinjemo kao što svaki naš literarni predložak, priču, pjesmu čitamo, da ju djeca dožive s našim izražajnim čitanjem. Međutim, u tom prvom čitanju djeca povezuju priču i ilustracije, izražavaju svoj doživljaj i mi smo zagrebli samo vrlo površinski slikovnicu. I ako ostanemo samo na tome dijelu, ona nije ostvarila svoj potencijal koji ona ima. Ja bih voljela da imamo puno slikovnica u knjižnicama, no vjerujem da nije ni kod vas kao ni kod mene takav slučaj, iako se trudimo kupiti slikovnice. Slikovnice nisu nimalo jeftine i naravno da trebamo pametno koristiti, odnosno napraviti tako da iskoristimo ono što imamo, ali svakako ja sam i onaj zagovaratelj da ja kupujem slikovnice i imam ih u razredu, u svojoj učionici, zato što želim da se djeca ponovno vrate njima u nekom drugom trenutku kada nisu možda nama u centru poučavanja, nego da ih uzmu u ruke, da ih istražuju i vrlo često oni vide nešto što ja nisam vidjela i oni otkriju još neku dubinu koju ja nisam otkrila, ali moraju imati pristup slikovnicama. U drugom čitanju je važno djetetu dopustiti da oživljava se u ilustracije. Znači, ona, kažem, nosi će staviti u ilustracije, ponekad ih projeciram na platnu tako da bih mogli svi vidjeti, ponekad sjednemo naravno u krug, imamo mi svoj kutić za čitanje, dozvoljavam im da slikovnica putuje iz ruke u ruku, da mogu i oni osjetiti svaku ilustraciju. Naravno, to se ograničeni smo uvijek vremenom, pa onda koristimo one trenutke kada je to moguće. Svako sljedeće čitanje otkriva nam nove slojeve slikovnice, bilo da ćemo otkrivati nove spoznaje, bilo da ćemo tražiti nepoznate riječi i tražiti objašnjenje tih riječi, dobiti pitanja na neka odgovore dobiti na neka pitanja koja smo postavili, tražiti dodatna objašnjenja, suočavati se s problemima i tako dalje. I tu, upravo tu počinje maštovitost i učitelja i odgajatelja ili roditelja i svih onih koji rade sa djecom i koriste slikovnicu u nastavu. Tu počinju aktivnosti koje slijede nakon što smo slikovnicu nekoliko puta pročitali i proučili ilustracije, onako kažemo uzduž i popreko prošli. I te aktivnosti upravo i način na koji radimo sa slikovnicama, to je nepregledno more bogatstva koje se može napraviti. Ja nudim samo neke koje sam ja isprobala i svaki put kada uzmem slikovnicu htjela bih na neki drugačiji način ju ostvariti. Ja bih danas vam predstavila nekoliko slikovnica, iako ih ima zaista jako puno i bilo mi je teško odabrati koje bih danas predstavila. Slikovnicu koja me oduševila, to je Dijete knjiga. Ako je slučajno niste još imali u ruci, ja vam svakako preporučam da je uzmete. Ona će prvo nahraniti vas. Prvo ćete vi uživati u njoj, a onda ćete, vjerujem, htjeti je prenijeti i u vašu učionicu. Kako sam i u početku rekla, slikovnice u nastavi koristimo s različitim ciljevima. Uvijek nam je onaj cilj koji želimo provesti kroz slikovnicu je poticanje čitanja. A ova slikovnica upravo priča o knjižnici, priča o ovom divnom prostoru koji nudi toliko bogatstvo
u koje samo treba zaroniti. I ono što je jako lijepo u ovoj slikovnici, koliko su se ilustrator i autor teksta savršeno nadopunili. Znamo da nekada slikovnice radi sam autor i ilustrator, ovdje su se odlično spojili. Dijete knjiga govori o djevojčici koja u biti predstavlja knjižnicu i ona nudi svoj splav i putovanje preko mora riječi svom prijatelju, dječaku, koji u biti predstavlja onog malenog učenika ili malo dijete koje želi ući uz knjižnicu, ali još uvijek ne zna čitati, još uvijek ne zna snalaziti se u knjigama, ne zna u što ulazi, pa naravno postoji nekakav strah od toga. Ona ga poziva da pođe s njim u avanturu u kojoj mogu putovati kroz bajkovite šume, preko planina mašte ili spavati u oblacima od pjesme. Nudi mu putovanje u svijet priča u kojima uz malo mašte sve je moguće. Ja sam ju koristila ove godine u prvom razredu kao motivacija za poticanje čitanja, naravno, za upoznavanje sa knjižnicom i to našom školskom knjižnicom, ali i za upoznavanjem takozvane lektire, odnosno dijela za cjelovito čitanje unutar onoga što ćemo mi tijekom prvog razreda čitati. Mi imamo čitavu lepezu aktivnosti koje možemo provesti sa ovom slikovnicom, međutim, ono što bih vam ja voljela pokazati je to, to divne ilustracije koje vas vode tekstom koji je toliko pomno odabran, a nema puno riječi, a toliko puno toga kaže, ali ono što je najljepše, ako malo pogledate ilustracije koje sam ja sada ovdje odabrala, one su dijelovi teksta, ali oni su nazivi književnih dijela svjetske dječje književnosti i dječjih pjesmica i uspavanki, 40 naslova koji se neprestano ponavljaju i tvore ilustraciju. Tvore val, tvore planinu, tvore čudovište, tvore dvorac, tvore šumu, tvore sve što vam padne na pamet, sve kuda možete putovati čitajući slikovnice i knjige ili čitajući pjesme ili slušajući uspavanke. To je toliko lijepo isprepleteno da djeca zaista zaplove tim svijetom. I ono što je meni bilo izvrsno, nisu se htjeli, neprestano su se vraćali u tu slikovnicu i kako je to bio početak prvog razreda, oni su dobili od naše gradske knjižnice Rijeka, odnosno dječjeg odjela Stribor, besplatno učlanjenje u knjižnicu i oni su pohrlili u knjižnicu i ponestalo je ove slikovnice, jer su svi htjeli upravo posuditi tu slikovnicu, što meni onda govori koliko je ona duboka, jer je toliko mene dirnula, da je dirnula i ove male čitatelje koji još tek otvaraju vrata knjižnica. Mi smo naravno koristili nekakve aktivnosti koje su primjerene njihovoj dobi, kao što vidite, evo vratit ću se ovdje, bile su tu grafomotoričke vježbe i naravno oni su rezali jedan stari časopis i slagali nekakvu svoju ilustraciju koju su oni htjeli prikazati u svojim crtančicama. Naravno da se ova knjiga može, odnosno ova slikovnica može koristiti u prvom, drugom, trećem, četvrtom i sedmom i osmom razredu, samo će se razina percepcije, odnosno razina na kojoj ćemo s djecom ulaziti u dubinu. Mislim da se može na različite načine ostvariti, pa ja, odnosno moja kolegica i ja koristimo upravo tu priliku da vam damo različite mogućnosti kako je možemo iskoristiti sa ovom slikovnicom. Pa starija djeca će tražiti koje sve priče, bajke, pjesme prepoznaju u ovoj slikovnici, znači iščitavajući ilustracije. Neki će možda razgovarati o vrijednostima čitanja na početku školske godine ili tijekom školske godine, pa će odgovarati na pitanja vole li uopće čitati u slobodno vrijeme, kakve knjige najradije čitaju, kako čitanje utječe na njih. Možemo držati sat kreativnog čitanja. Na primjer, svaki učenik dobije jedan papirić s tekstom jedne stranice, inače često su to duplerice, odnosno gotovo uvijek su duplerice, koje opet, tu duplerice su karakteristične za slikovnicu. Ja kažem, to je čarolija koja nastane kada otvorite stranicu i onda vas upije ta ilustracija i taj tekst koji vas nosi. Znači, nakon što smo pročitali slikovnicu, više puta proučili ilustracije, razgovarali o njoj, učitelj može podijeliti upravo tekst slikovnice i onda se učenici mogu posložiti od početka do kraja i pročitaju onda slikovnicu i na interpretativan način. A onda učitelj može dodati još jedan zanimljiv zadatak, na primjer da su dobili poziv da na Interliberu upravo predstave ovu slikovnicu, pa da osmisle zanimljiv zadatak, odnosno nastup,
kazujući upravo rečenice iz ove slikovnice. Naravno da mogu istraživati što je to Interliber, mogu glasovati žele li ga posjetiti i tako niz aktivnosti koje može uslijediti upravo koristeći nakon što smo slikovnicu pročitali i ponovno se njome vratili. Moji prvašići, osim što su grafomotoriku svoju vježbali, pa smo pokušavali osmisliti nekakve vježbe koje smo mogli iščitati iz slikovnice, mi smo radili, posjetili smo knjižnicu, sve one blagodati koje nam knjižnica i knjižničarka, mi smo tada imali jednu zamjensku knjižničarku, to je bila Lutka, jer mi knjižničarku imamo, nemamo svakoga dana, pa onda kada nema naše knjižničarke, onda smo uveli Lutku u knjižnicu, koja je pomagačica kada naše knjižničarke nema. Digitalni alati nam tu pomažu, pa smo onda određene ilustracije iz slikovnice, na temelju njih su nam učenici su stvarali vlastite rečenice i niz drugih aktivnosti koje možemo provesti. Dijete knjiga mi je bila zaista onako vezana uz hrvatski jezik i malo uz likovnu kulturu, ali mnoge druge slikovnice su, i kao što ću vam danas predstaviti knjigu, odnosno slikovnicu Ako dođeš na zemlju, Sophie Blackwell, izdavača Znanje, koju je po meni slikovnica koju svako dijete treba imati i svaka učionica treba imati. To je jedan onako blago koje možete imati na stranicama, duplericama upravo, koje nam mogu omogućiti da upoznamo sve ono što naš planet Zemlja ima. Ono što sam još htjela vam reći vezano za ovu slikovnicu, da je napisana na način da ovaj dječak, Queen, piše pismo potencijalnom posjetitelju Zemlje i što on sve želi ispričati tom potencijalnom posjetitelju iz Zemlje, što bi on trebao znati da prije nego dođe na naš planet. Kako inače slikovnica, svaki puta, svaka slikovnica ima nekakav svoj stil kako ga ja volim iskoristiti u nastavi. Prije nego djeci ponudim ovu slikovnicu, na različiti način želim vidjeti što djeca uopće znaju o planetu Zemlje. Čak i oni prvašići ili čak četvrtaši koji vrlo lako mogu ovu jednu umnu mapu riješiti, da vidimo što mi to znamo, kako bismo opisali ljude, kako bismo opisali biljke, kako bismo ih predstavili, životinje, kako bismo nekakvu podjelu napravili, znamo li to što su kontinenti, što nam treba da bismo uopće živjeli na Zemlji, koji su to problemi koji muče Zemlju. I onda na temelju ove jedne njihove umne mape, koje naravno uvijek rade suradnički aktivno kroz nekakve grupne radove, onda podijele naravno što su oni dosli, da dopunjavaju jedni druge i nastane nekakva baza s kojom krećemo prema slikovnici. Ako je mlađi razred, ne radim ovakve umne mape ili možda tek u drugom, trećem razredu, nego pokušavam, recimo jednu vreću stavim razno razne životinjice plastične ili gumene kakve imam, biljke, nekakva vodu stavim, svjetlost, odnosno nekakvu lampicu i onda to izvlačim van ili slike kontinenata. Kako izvlačim, oni polako grupiraju te pojmove ili te predmete koje sam ja izvukla i onda opet dobijemo grupaciju biljaka, životinja, kontinenata, životnih nekakvih uvjeta. Oni povežu da je voda, tlo, komadić zemlje treba biti zajedno. Ako ne, onda vođeno ih dovodim do toga. Isto tako, nakon što smo onako dali nekakve ideje što mi o planetu Zemlja znamo, onda napravimo i ovakav jedan listić koji također sve ove listiće koje sada vidite možete preuzeti na toj mrežnoj stranici. Oni su dostupni, možete ih mijenjati i koristiti sebi koliko god, na koji god način vi želite. Onda predstavljaju planet Zemlju, na primjer pišu nekakve važne informacije, predstavljaju ljude, crtaju planet, što znaju, istražuju nekakve zanimljivosti o Zemlji. Naravno, tu vidite da su to nekakav razred, je li to treći ili četvrti razred. U prvom i drugom razredu ostanemo na tim prvim pojmovima koje smo o planetu Zemlju naučili. I tada krećemo tek otvoriti slikovnicu da vidimo, dragi posjetitelju iz svemira, ako dođeš na Zemlju, evo što trebaš o njoj znati. Toliko malo teksta, a toliko divnih. Ovo su sve duplerice i kako kreće priča. Znači, krećemo od sunčevog sustava, pa onda
pomnije pogledamo naš planet Zemlju, pa vidimo da se sastoji od kopna i od vode. Onda opet približavamo se, pa vidimo pogled iz zraka, nešto bliži, nekako nam liči već na plan Zemlje. Možemo svašta nešto iščitati iz ove duplarice, pa onda vidimo da postoje različite tla, pa vidimo tu neku pustinju, pa vidimo rijeku. A da dođemo do ove slike gdje, odnosno pokazuje različite domove u kojima ljudi žive. Svaka ova dvostranica, odnosno duplarica, može nekoliko, možemo nekoliko sati provesti razmišljajući, gledajući što sve nudi. Naravno, ali ono što nikada, oni već vuku ih toliko ilustracije naprijed da žele ići naprijed, ali se kasnije vraćaju i onda proučavaju što sve oni mogu na tim stranicama vidjeti, odnosno što mogu naučiti, kako će oni doživjeti tu slikovnicu. Ova slikovnica stvarno zahtjeva jedno pažljivo čitanje i razmatranje teksta, te udubljivanje i promatranje detaljnih ilustracija. Ilustracije su toliko, Sophie Blackwell je ujedno i ilustratorica i napisala je tekst ove slikovnice. I upravo taj tekst i te ilustracije kako utječu na učenike, potiču ih da razmišljaju svijet oko sebe i onda ih motivira da oni sami smišljaju načine kako bi opisali naš planet drugima. O čemu sve piše, što je sve dotakla, koliko je tu bogatstva u tim stranicama, je zaista, kao što vratit ću se na onaj početak i reći, svako dijete i svaka učionica bi trebala imati ovu slikovnicu. Nakon što su pročitali, učenici mogu vidjeti što su oni naučili nakon što su pročitali, što smo prije znali, a što smo nakon čitanja slikovnice doznali, pa onda na ovakav jedan grafički organizator mogu upisati ono što su oni novoga naučili, što su na kraju zaključili. Naravno, uvijek to nekakav aktivan suradnički rad zahtjeva, pa onda oni ponovno se vraćaju u slikovnicu, ponovno traže što nisu znali, što su znali, zapisuju i tu je vrlo jedan široka lepeza ishoda koja se može ostvariti upravo na jedan ovakav način. Također jedna dvostranica koju biste rekli, pa samo piše more izgleda prazno, što nas očekuje na drugoj stranici. Vidimo jedan toniranje boja, vidimo jedan mali brod, vidimo jedno kopno, a onda kada okrenemo stranicu, more nije prazno, zapravo je puno, ribe mogu plivati, ali ne mogu hodati. Ovakvih wow iznenađenja ima jako puno kroz slikovnicu. Koliko je ovdje mogućnosti kroz ovu dvostranicu da djeca proučavaju kakve sve ribe postoje, koje su to oblici tijela, koliko, koje žive, koje su veće, koje su manje, kako se zovu, koje žive u Jadranskom moru, koje ne žive u Jadranskom moru. Mnoštvo toga što se može odraditi. Ovo je samo jedna stranica, ovdje su samo ribe. Imamo poslije životinje, imamo poslije glazbu, imamo poslije osjećaj, imamo poslije različite vrste pisma. Znači, zaista, zaista bogatstvo koje daje jednu širinu koju naši učenici mogu crpiti iz ove slikovnice. Spisateljica nas potiče da gledamo i dalje od očitoga, od onog prve slike, jer ako uđemo u priču, odnosno razumijemo ono što je željeno reći, odnosno što mi iščitavamo iz ilustracije, onda vidimo koliko detalja na ovom svijetu mi zanemarujemo. Ako ih bolje pogledamo, zadivlje nas i očaravaju. Sigurna sam da i vi vrlo često imate osjećaj kako neke stvari samo instant iskoristimo, a trebali bismo ih, znate, pročitati jednu slikovnicu kroz jedan sat je u biti šteta. Zato treba birati takve slikovnice koje nam mogu omogućiti da zaista puno ishoda ostvarimo i da ti detalji koji su unutar takvih slikovnica postanu zaista ono nešto čemu treba dati pažnju. I to želimo dati i takvu poruku našim učenicima, da u biti svega mogu učiti, da je učionica svugdje oko njih, a da su knjige zaista jedan divan izvor znanja i da oni sami, gledajući ovako jednu ilustraciju koja ovdje možda biste na prvi pogled pomislili da se govori o nekakvom natjecanju, govori se o tijelima, odnosno koliko nas ima na zemlji, a svako tijelo je potpuno različito i onda se tu može mnogo toga vidjeti i iščitati. I moja djeca nakon što su pogledala i opisivala ljude koji trče,
su zaključili da u biti nije stvar u samopobjeđivanju, divno je biti prvi u nečemu, ali i biti dio jedne ovakvog maratona gdje svi trče u isto vrijeme i ostvare svoj onaj nekakav rezultat ili cilj koji su si postavili, bilo da je to 1 km, 3 km ili možda svih 42 i malo preko, da je bitno biti dio neke priče. Također na sljedećoj stranici vidite o instrumentima. Jedan čovjek više instrumenata ili više ljudi, svatko svoj instrument, skladba nastaje. Tu smo mi recimo povezali se na to koliko je nama u biti u razredu važno da ili surađujemo, podijelimo poslove, ili je li boli sam nešto odraditi i biti zadužen za sve odgovornost samog na sebi. Tako da puno toga se može iščitati i može se povezivati razno raznim sadržajima koji vama upravo u razredu su potrebni. Ja sam vam povremeno stavila ovako slike koje možete dobiti u prezentacijama koje su također objavljene na mrežnoj stranici, i one su u biti aktivnosti koje se mogu provesti kroz uz uporabu te slikovnice. Naprimjer, tema uz razgovor uz ovu slikovnicu, prouči i opiši različite kuće u kojima žive ljudi, kakvi se problemi događaju ljudima i kako možemo pomagati jedni drugima. Naravno, tu djeca spominju i požare, i potrese, i poplave, jer oni se vide. Oni se sa strane, ovako mali ljudi, koji nažalost moraju napustiti svoje domove zbog ovakvih prirodnih katastrofa. Naravno, prisjetili smo se Petrinji, sada opet imamo ponovno nove prirodne katastrofe o kojima možemo razgovarati, a ovo nam je opet jedan novi trenutak koji možemo iskoristiti. Različite obitelji nam se predstavljaju, pa možemo opisati svoju obitelj. U prvom razredu sam, meni je to bila jako važna recimo tema koju sam htjela s njima, a onda mi ova slikovnica može pomoći. Po čemu se ljudi razlikuju, po čemu smo jednaki, što su to osjećaji. Znači, sve su to dijelovi priče, odnosno slikovnice dijelovi ove slikovnice koji nam pomažu u stvaranju naše nastave. Naprimjer, istraživački zadaci o životinjama. Naprimjer, možemo istraživati životinje koje plivaju, koje lete, koje imaju noge, koje nemaju noge, koje ne mogu letjeti, koje mogu pjevati, pa onda svatko od grupa predstavlja što su oni istražili, što su oni doznali, ili možda životinski rekordi, koja je najviša životinja, koja je najveća, koje su najpametnije, itd. itd. Puno toga oni mogu upravo iz slikovnice, ali naravno da će oni iz te slikovnice izaći van, pa će tražiti i informacije i u drugim knjigama, ili možda pretražujući internet ili na neki drugačiji način. Opet smo ostvarili ishod, a to je istraživanje koje je potaklo jedne slikovnice, a mi smo samo nadogradili u ono što mi želimo s našim učenicima ostvariti tijekom toga nastavnog dana, tjedna ili kako već želimo. Ova slika, ova duplarica mi je poslužila za jedan matematički zadatak. Isto bogatstvo detalja koje djece privlači pažnju, sva što su oni zapazili. A onda smo istraživali u jednom matematičkom zadatku. Morali su prikazati tabličnim prikazom podataka koliko je ljudi za stolom, pa koliko je tu bilo djece, koliko je bilo žena, koliko je bilo muškaraca, koliko je bilo stolaca, koliko stolova, odnosno koliko je vidljivih tanjura, na neke nismo sigurni je li su ispred ljudi ili nisu, koliko je to čaša. Oni su pisali crtice, pa smo onda učili kako možemo prebrojavati na lakši način crtice, upisivali su brojeve, znači tu smo prelazili izvan onih brojeva koje smo učili. Naravno, njima to nije bilo toliko teško, jer su djeca, ako je, onda su suradnički jedni drugima pomagali. Ekološke aktivnosti, kako mi možemo pomoći zemlji da ostane zdrava i čista, aktivnosti odvajanja otpada u posebne spremnike, zatim stvaralačke aktivnosti, kakav će biti naš planet, kako oni zamišljaju taj planet, tu mogu crtati, zamišljati, pisati. Ili, na primjer, napraviti društvenu igru Zemljo ne ljuti se. Ja sam ovdje stavila jedan primjer jedne društvene igre koja je nastala u našem razredu na temelju dana kada je bio dan jabuka, i planiram ove godine upravo ovu slikovnicu za Dan planeta Zemlja iskoristiti, odnosno koristiti u nastavi, i napravit ćemo upravo ovako jednu igru Zemljo ne ljuti se. Kako smo mi napravili ovu igru? Učenici jednim suradničkim aktivnim radom su im dobili zadatak da osmisle jednu društvenu igru na temu jabuke. Onda su predstavljali svoje društvene igre, to je nastalo u jednom satu njihove ideje, onda sam ja te ideje koje su oni napravili, znači svaka grupa je dala nekoliko ideja, ugradili smo u našu zajedničku i onda to je bio početak prvog razreda, znači listopad, nisu mogli sami stvarati još tako ovakvu igru
u potpunosti, pa sam tu još ja uskakala u pomoć, ali sada sljedeći put to će biti već njihov rad. Ali ta igra vam je cijeli od listopada, svaki vikend odlazi jednom učeniku u razred i oni se onda kod kuće igraju s tom igrom, tako da je ona neprestano prisutna u našem razredu. S jednom generacijom nakon ove slikovnice proslavili smo i zemljin rođendan, izašli smo van, dijelili smo znači, ekološke poruke u našem parku u blizini škole, ali došla je i na redi još jedna slikovnica koju svakako vam preporučam, jedan savršeno običan dan koji se savršeno nadopunio na ovu slikovnicu. Pisali su pisma, pisali su, izrađivali su land art, znači izašli smo van potaknuti upravo da i mi upoznamo naš planet i detalje koje nam on nudi. Neki dan, kada je bio svjetski dan čitanja naglas, ja sam iskoristila ovu slikovnicu Dobro jutro, laku noć, Ivan Gančev, izdavač je EPTA najljepše slikovnice svijeta. Upravo da vam pokažem sada kako je ta integrirano teklo u prvom razredu. Ovo je ilustracija, ilustracije su zaista vrlo vrijedne i zaslužuju pažnju. Spisatelj je ujedno i umjetnik i on je zaista svoju umjetnost pretočio u ilustracije i ono što treba zaista djeci nuditi različite vrste ilustracija kroz slikovnice. To je jedan velika estetska vrijednost, znači s jedne strane kvalitetan tekst na jezičnim djelatnostima, a drugo međudjelovanje koje potiče radoznalost, istraživanje, ponovno čitanje, znači estetska vrijednost, kvalitetan tekst i sve ono što smo crpili iz slikovnice. Naravno da smo tu istraživali kako nastaje dan, kako noć, pogledali smo jedan kratki dokumentarni film, učili smo dan i doba dana, znači to nam je ponovno integracija prirode i društva, ali doznali smo puno toga u suncu i mjesecu upravo kroz ovu slikovnicu. Naime, ova slikovnica vam govori o tome da se svađaju sunce i mjesec i evo, ja ću se samo trenutaka vratiti. Svađaju se sunce i mjesec, ja sad idem malo predaleko, i ko je važniji jedan od drugoga, evo ja ću se vratiti ovdje, je li sunce ili mjesec, a ja sam inače to započela tako da provodim jedan razredni projekt, to se zove Roditelj suradnik, gdje pozivam roditelje da sudjeluju u našoj nastavi i mama je jedna došla čitati. Ona mama je uopće preporučila meni ovu slikovnicu, što je meni opet divno jer dolazi iz doma u našu učionicu. Mi smo napravile jednu ovakvu raspravu. Ja sam predstavila mamu. Danas će na svjetski dan čitanja naglas vaš mama biti učiteljica prirode i društva, a mama je rekla da ona smatra da ona bi radije bila hrvatskoga jezika, jer smatra da je hrvatski jezik puno važniji od prirode i društva. To je naravno bila jedna dogovorena aktivnost, gdje smo mi jedna i druga argumentirano davale znači svoja mišljenja zašto je jedan od predmeta važniji. Moja pomoćnica u nastavi je tu priskočila u pomoć i naravno rekla da bi voljela čuti što djeca misle. Onda su djeca zauzimala stav, mislili da je priroda važnija od hrvatskoga jezika. Na ploču smo stavljale listiće, postit papiriće i dobili smo opet tablični prikaz, odnosno stupčasti prikaz podataka i iščitavali da li su laganu prednost hrvatskom jeziku jer treba naučiti čitati, kažu. A onda smo pročitali slikovnicu gdje su se sunce i mjesec svađali koji je važniji jedan od drugoga i naravno na kraju zaključili da su važni jedan i drugi jer noć je jako bitna, a mjesec kao predstavnik noći ima jako veliki utjecaj na ono što se događa tijekom noći. Eto, to što smo doznali o suncu i mjesecu, to je puno više od onoga što mi želimo od prvom razredu, što bismo trebali, ali naravno da je to bilo jednostavno provesti kroz ovako jedan digitalni alat. Oni su čitali, onda su tražili rješenja, a onda su si to i lijepili u jednu tablicu. Sljedeća knjiga, Kralj koji je zabranio mrak, jedna knjiga koja je zaista nevjerojatno divna, tako da ja vam ju isto preporučam, može biti na razno razne načine iskorištena. Ja ću je sada lagano proći jer vrijeme nam odmiče. Aktivnosti, znači kralj koji je bojao se mraka i onda kada je došao, stupio na, dobio moć, zabranio je uz pomoć svojih savjetnika mrak, stavio jedno ogromno svjetlo da ljudi mogu, u biti nikada nema da padne mrak. Međutim, naravno da to nije bila dobra ideja, pa ova knjiga u biti jako puno govori o tome, o strahovima, da se sa strahovima trebamo suočiti, a ne ih samo stavljati, ajmo reći, pod tepih. Govori o glasinama, kako se šire glasine, o manipulacijama, o
razno raznim teškim temama koje bi mogli od njima pričati jako dugo. Naprimjer, kako spriječiti da glasina promijeni, odnosno da glasina uopće dopre, odnosno da, sad htjela sam reći, kako u biti shvatiti koliko glasine se mijenjaju tijekom svoga postojanja i koliko je važno da o tim stvarima pričamo. Ova slikovnica zaista je divna, može kroz sve razredne se provesti i može biti čak i u predmetnoj nastavi vrlo vrijedna. Kratko ću još proći poticanje dječjeg stvaralaštva, o tome sam već nešto i rekla. Mnoge slikovnice su nastale u želji da djeca sami potaknuti sa dobrim kvalitetnim slikovnicama pokažu ono što oni mogu i znaju. Jedna od takvih projekata bila je slikovnicom povezna, gdje smo surađivale dvije škole. Jedni učenici su započeli priču i ilustraciji, drugi razredni odjel je trebao nastaviti. To su bili učenici četvrtog razreda, kroz suradničke aktivnosti od početne ideje do prvih skica, teksta kojeg su stvarali za slikovnicu, gdje smo koristili sve suvremene metode poučavanja, znači i rješavanje problema, istraživačko učenje, rad u paru, manjoj grupi, kritičko mišljenje, da bi nastala priča u kojoj 10-godišnji dječak izumio robotsku ribu i svoj izum testirao u vlastitom akvariju, ali kako mu rezultati nisu bili mjerljivi, odlučio je testirati robota u moru, ali je robot netragom nestao. Dječak je ponosan na vlastiti uradak i on je osigurao njegovo praćenje jednom malom kamerom, stavio ga u more, ali naravno nešto se dogodilo robotskoj ribi. Ovdje je tu napravljen jedan istraživački projekt, koja to riba ima u sebi struju, a živi u Jadranskom moru. Učenici koji su primili slikovnicu trebali su nastaviti i oni su je uspješno nastavili. Znači tu smo jako puno ishoda ostvarili kurikulumskih, ali smo i očekivanja među predmetnih tema. Kao što sam rekla, volim da roditelji ulaze u našu učionicu. Mi ih ove godine zaista puno koristimo, odnosno često nam čitaju upravo slikovnice. To su naše dogovorene aktivnosti. Roditelj čita, mi zajedno smišljavamo aktivnosti i onda sat, dva, tri roditelji ostaju s nama. Slikovnica stvara čarolije, samo je treba otvoriti, proučavati, čitati, promatrati, osjećati, istraživati. Bez obzira na to koliko neka slikovnica nagrada osvojila, koliko ima vrijedan tekst ili prekrasne ilustracije, nepročitana slikovnica koja skuplja prašinu na polici, samo je papir i karton. Čarolija počinje kada čitatelj otvori knjigu i udubi se u nju i iskoristi sve mogućnosti koje ona pruža. Evo, ja se nadam da sam vam prenijela malo energije i onoga što sve slikovnica može ostvariti u nastavi. Vjerujem da to činite i vi puno puta, ali ako evo recimo slučajno zapnete, niste sigurni što biste mogli ponuditi, svakako bih vam ponudila evo ove slikovnice. Evo, ja zahvaljujem na pažnji. Ja ću sada pogledati chat ako ima kakvih pitanja. Evo, slažem se da su strikovnice čudesni materijali i da, točno, teško je nekada doći do određene slikovnice. Ja sam također u tome, ja sam se pri tome dosjetila, odnosno ja kupujem slikovnice vrlo često i na taj način zbog mene i zbog mene, ali i zbog mojih učenika. Evo, ako ima još kakvo pitanje, svakako možete napisati. Je, stvaram, evo, ako dođeš na zemlju, pročitajte, ali Dijete knjiga i Kralj koji zabranio brak, i toliko divnih slikovnica postoji da ja, evo, nisam znala koje odabrati. Drago mi je da vam se dopalo, nadam se da sam bila jasna. Hvala vam. Čitajte slikovnice za sebe, čitajte slikovnice vašim učenicima, onda će i oni voljeti čitati. Najljepši pozdrav svima.